Za bolnicu Sveta Katarina saznao sam od prijatelja gdje nisam puno razmišljao, nego sam odmah nazvao Svetu Katarinu, napravio termin i došao u Zagreb kod doktora Bilića. Moj prvi susret sa doktorom Bilićem je bio ovoga ljeta. Nakon prvog razgovora sa njime već sam odlučio, ako budem drugu operaciju raditi, da će to biti ovdje. Poslije prve operacije koju sam u jednoj drugoj ustanovi napravio, dijagnoza je bila stenoza spinalnog kanala. Tu je nešto bolje bilo u leđima, ali desna noga, situacija sa desnom nogom je ostala uvijek ista, kao i prije operacije, s tim da se to s vremenom pogoršavalo. Bio sam svuda, znate, puno toga sam, bio sam čak i u Njemačkoj, u jednoj specijalnoj fizikalnoj ustanovi u blizini Kelna, ovdje u Zagrebu, privatne i ove naše bolnice, svuda sam bio, ali niko mi nije nešto konkretno kazao kao doktor Bilić, znate, pa idite još malo na fizikalnu terapiju, pa ćemo vidjeti, pa operacija još nije potrebna. On mi je prvoga trenutka odmah kazao što sve treba napraviti ako želim poboljšati kvalitet života idućih 10 godina. Zahvaljujemo se gospodinu Braću što nam je ukazao povjerenje da ovdje u našoj ustanovi bude operiran drugi put. Već je jednom bio operiran u jednoj drugoj ustanovi i rezultat tog liječenja nije bio dobar. Kod gospodina Braća se radilo o jednoj vrlo kompleksnoj operaciji revizijskoj, dakle ponovnom zahvatu nakon prvog relativno neuspješnog zahvata. Radilo se o jednoj dekompresiji, znači stvaranju prostora za pritisnute živce, te fiksaciji, to jest učvršćenju kralježnice u dobrom položaju, a sve u cilju smanjenja pacijentovih tegoba, to jest bolova. I onda smo ovdje nakon operativne pripreme izvršili taj operativni zahvat koji se sastoji u stražnjoj spondilodezi lumbalne kralježnice od L4 do S1, umetanjem umetaka takozvani tlif i vertebroplastikom hemangioma koji je bio prisutan u L4 kralješku. Operacija je protekla sasvim u redu, postoperativno također, gdje se zahvaljujem doktoru Biliću do neba. Znate, napravio je čudo, jer kako su mi pričali u Dubrovniku, znate, poslije ovoga ovako složenijeg zahvata da će imati problema. S obzirom na samu kompleksnost i dužinu zahvata, te izvrstan rezultat klinički gospodinov, mislim da nas to ocrtava kao jedan vrhunski centar za kompleksne i revizijske operacije na kralježnici. Kao što vidite, on je na današnjoj kontroli, samostalno hoda, nema značajnih bolova, osjeća se dobro, nema nikakvih znakova upale rane i on je zapravo sad kirurški izliječen, a u narednih nekoliko mjeseci će se potpuno oporaviti i vratiti u normalan život. Ja se osjećam sada izvrsno. Za ovo vrijeme od operacije pa do sada, znate. Doktor Bilić mi je sam kazao da će rehabilitacija trajati nešto duže i da moram imati strpljenja i ja sam spreman na sve to i na disciplinu i strpljenje, jer kad sam se odlučio već na ovo, želim da bude to bolje.